Zdrava i uravnotežena prehrana temelj je za pravilan rast i razvoj djece, a ravnotežu i dovoljne količine nutrijenata bebe zadovoljavaju preko majčinog mlijeka ili mliječne formule. Ako primijetite da je vaša beba i nakon dojenja gladna, već od 4. i 6. mjeseca možete joj ponuditi slasne zalogaje voćno-žitne kašice. Upravo su takve kašice od voća i žitarica idealne za međuobrok jer su lako probavljive i dovoljno zasitne. Kašice su zbog svog okusa omiljeni obrok svakog mališana, a osim toga, složit će se roditelji, praktične i jednostavne za konzumaciju. Posebno kašice u većim pakiranjima, koje možete čuvati u hladnjaku kako bi neiskorišteni dio upotrijebili unutar 48 sati. Ako prilikom otvaranja čujete klik poklopca, tada znate da je kašica pravilno čuvana i spremna za konzumaciju. Pratite znakove kod djeteta koji vam pokazuju da je spremno za slasne zalogaje žličicom. Primjerice, ako beba sa zanimanjem promatra druge kako jedu i pokušava dohvatiti jelo, ako se naginje prema hrani, samostalno sjedi ili pak povećava porođajnu težinu, gotovo do dvostruke. Voćno-žitne kašice daće mu sve potrebne nutrijente. Voće je lako probavljivo, a obiluje vitaminima i mineralima koji su neophodni za rast i razvoj djeteta. Žitarice su neophodan izvor ugljikohidrata, energije i vitamina B skupine. Postoji li bolji i slasniji duo?